Gost današnje sesije Kruga 99 bio je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Tema članstvo naše države u Vijeću sigurnosti UN-a i Butmirski proces. Bosna i Hercegovina mora da ispoštuje obaveze i povjerenje koje je kao nestalna članica preuzela na sebe, rekao je predsjedavajući predsjedništva. Kada je u pitanju Butmirski proces, Komšić nije optimista. Nestalno članstvo Bosne i Hercegovine u Vijeću sigurnosti UN-a veliki je uspjeh za našu zemlju. No pitanje je kakve poteškoće čekaju našeg ambasadora u Vijeću sigurnosti, jer je u ovoj zemlji o mnogim pitanjima nemoguće usaglasiti stavove. Bosna i Hercegovina će kao nestalna članica Vijeća sigurnosti UN-a u periodu 2010-2012 učestvovati u odlučivanju o najvažnijim pitanjima svjetske politike. Iako je to najveći uspjeh BH diplomatije u novijoj historiji, već se nameću mnoga pitanja. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine u mnogim situacijama do sada je imalo problema sa usaglašavanjem stavova, pa tako predsjedništvo sve do ove godine nije imalo zajedničku platformu za nastup pred Generalnom skupštinom. I uz zajedničku platformu, iako je to najavljivano, u Njujorku u septembru ove godine, opravdavajući to štednjom budžetskog novca, nije otputovao član predsjedništva Nebojša Radmanović. Mi smo imali problema, vi ste u pravu, u donošenju odluka o nekim važnim pitanjima u okviru predsjedništva. Imamo razlike. Tih razlika će biti i dalje. Moramo ih u hodu rješavati i podići se na nivo zadatka koji je pred nama. Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Željko Komšić smatra da je predsjedništvo uglavnom bilo jedinstveno odlučujući o pitanjima vanjske politike, ali je svjestan da bi do poteškoća moglo doći. Može biti različitih stavova, ali samo o pitanjima koja se tiču BiH i okruženja. Ne vjerujem da bi bilo, da će biti bilo kakvih razmimoilaženja na nekim drugim krupnim političkim temama. Šta sve čeka mladog šefa misije BiH pri UN-u Ivana Barbalića, tek će vrijeme pokazati. Već sada se radi na pripremi stavova o pitanjima za koje se može predvidjeti da će biti u Vijeću sigurnosti. U ovom trenutku u ministarstvu i u misiji svjesni smo da potencijalni problemi mogu da postoje i zbog toga se radi na pripremi stavova koji se odnose na pojedina pitanja koja se obrađuju na Vijeću sigurnosti i ti stavovi bit će dati predsjedništvu na jednu vrstu i na osnovu tih stavova mi ćemo moći da onda da organiziramo rad i da jasnije profiliramo stavove Bosne i Hercegovine u radu Vijeća sigurnosti. U drugim stvarima gdje mi nemamo stav i nismo ni prva ni zadnja zemlja, kad se recimo govori o Kosovu, mi nemamo stav. Niti je ujednačen, niti je predsjedništvo zauzelo nekakav stav. Postoje mehanizmi u okviru da onda kad nemate stav, ili kad nemate određeni stav po pitanju, možete da budete uzdržani i to nije ništa neobičajno, to se dešava. Prema tome nije to ni manjkavost u radu, jer tako i nekad se desi i velike sile. Vrlo često Kina po određenim pitanjima vrlo uzdržano, odnosno abstinira. Inače, povelja UN-a predviđa i mogućnost sukoba interesa. Naime, i pitanje Bosne i Hercegovine će biti na dnevnom redu sjednica Vijeća sigurnosti, pa će o tim pitanjima predstavnici naše zemlje moći diskutirati, ali neće moći i glasati o njima.